Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme siđe Isus u Kafarnaum, grad Galilejski, i naučavaše i subotom, te bijahu zaneseni njegovim naukom, jer silna bijaše riječ njegova. A u sinagogi se zatekao čovjek s duhom nečistoga đavla. On povika usav glas: Hej, što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Došao si da nas uništiš. Znam ja tko si ti, svetac Božji. Isus mu zaprijeti: Umukni i iziđi iz njega. Na to đavao čovjeka obori u sredinu, te iziđe iz njega, ne naudi mu ništa. I nasta opće zaprepaštenje, te se među sobom razgovarahu. Kakve li riječi? S vlašću i snagom zapovjeda nečistim dusima, te izlaze. I glas se o njemu širio po svim okolnim mjestima. Nakon što smo kroz dosadašnje dane liturgijske godine zajedno prošli kroz ulomke iz Markova i Matejeva evanđelja, crkva pred nas sada iznosi Lukino evanđelje. Tako Luka, nakon opisa Isusova rođenja i priprave za javno djelovanje, konačno donosi početak njegova djelovanja u Galileji. U svom gradu Nazaretu je bio odbačen zbog nevjere svojih poznanika. Oni su naime bili zaglušeni za njegovu riječ, jer su s njim boravili i poznavali ga dobro i u njemu nisu mogli vidjeti onoga koji je poslan od Boga donijeti spasenje. Zato je odlučio poći u Kafarnaum i tu propovjeda subotom u sinagogi. Luka odmah pred nas iznosi ono što će biti trn u oku kod farizeja i pismoznanaca. Isus ozdravlja opsjednutoga i to čini subotom. Iznosi ono po čemu će Isus biti poznat u svome kraju, a to je njegova riječ. Luka ju označava kao silnu, te kaže: Silna bijaše riječ njegova. Valja primijetiti kako ta konstatacija nije došla samo nakon ozdravljenja opsjednutoga, nego je ona postojala i prije ozdravljenja. Ljudi su i prije čuda bili zaneseni Isusovom riječju. I upravo ta njegova riječ ozdravlja. Za opsjednutoga Luka kaže kako se jednostavno zatekao tamo. Ne donosi nam neki duži opis. No nakon ozdravljenja jasno ističe kako ga je đavao oborio u sredinu. Naime, dok je bio opsjednut, nije bio u sredini. Nije bio jednako blizak svima u zajednici. Onda pače, nije niti bio nekakav stalan član zajednice, jer se tamo samo zatekao. Ali po ozdravljenju on ponovno biva vraćen u zajednicu, i to u njezinu sredinu. U sredinu odakle će biti jednako blizu svima. Tako će mu se moći približiti svaki član zajednice i pomoći mu. U toj slici vidimo kako nas Isus, kada nas liječi, vraća u sredinu naše zajednice. A ta zajednica jest upravo crkva. Stoga, kad nas Isus ozdravlja, on nas vraća u krilo crkve, tamo gdje ćemo biti blizu našoj braći i sestrama i tamo gdje ćemo biti vidljivi kako bi s ostalima tvorili zajedništvo. To je ta silina Isusove riječi. Riječ koja ozdravlja i vraća. Budimo pažljivi slušatelji te riječi i neka nas ona uvijek vraća u sredinu kako bismo trajno rasli u životu zajednice crkve.